Dakle, unutar oporbe postoji potpuni konsenzus da ministar Beroš mora otići. To znači da ćemo uskoro pokrenuti postupak njegovog opoziva, a kao što smo prije 5 godina dali priliku gospodinu Karamarku da sam ode, tako mislim da je legitimno dati i gospodinu Berošu da malo razmisle svemu onome što se događalo u zdravstvenom sustavu i da li je potrebno da on i dalje ostane ministar. Za nas u oporbi stvar je jasna. Čovjek koji je u svojem mandatu dopustio da se bolnicama ne isporučuju lijekovi, čovjek za čijeg je mandata dug u zdravstvu eskalirao, čovjek koji se u ovom trenutku povezuje sa brojnim malverzacijama u javnoj nabavi u bolničkom sustavu, naprosto ne može biti ministar zdravstva. A za onog sportaša koji se hvali sa rezultatom 11-0, njemu ću postaviti jedno drugo pitanje. Prijatelju moj, kakav je to tim iz kojeg redom tvoji suigrači moraju otići? Jedan zbog imovine, drugi zbog malverzacija, treći zbog toga što mu se sustav raspao. Ti ljudi kojima se hvališ da si ih obranio su Tolušić, Kuščević, Kujundžić i tako dalje. Sve ljudi koji su se iskazali u svojim resorima i svojom poštenju. I zato umjesto da zahvalimo ljude sportskim rječnikom, ajmo se koncentrirati na ono što je bitno. A to je u ovom trenutku činjenica da je život i zdravlje ljudi ugrožen, a da je istovremeno to iskorišteno kako bi pojedinci izgrnuli ogromne svote novca iz zdravstvenog sustava. Nešto što košta 15-20 tisuća kuna, plaćeno je 20 ili 30 puta više. Ljudi koji imaju, odnosno nemaju, nikakve reference u IT sektoru, koji se bave cvjećarstvom, dobili su poslove teške preko 1 milijun kuna. Pa je li to normalno? Je li to način na koji se može razvijati društvo, razvijati zdravlje? Ponovit ću još jedno. Dok ljudi umiru, dok imamo problema sa liječenjem ljudi zato što nema lijekova, netko iz zdravstvenog sustava krade, pljačka. Mi to ne možemo gledati i upravo zbog toga tražimo da ministar Beroš ode, a da onaj koji je u svom timu okupio takve ljude, dobro razmisli koji su mu kriteriji prilikom kadroviranja. Kad ste rekli